Glava 9. I ušavši u lađu, prijeđe i dođe u svoj grad. I gle, donesuše mu uzeta koji ležaše na odru. I vidjevši Isus vjeru njihovu, reče uzetome, ne boj se, sinko, opraštaju ti se grijesi tvoji. I gle, neki od književnika rekoše u sebi, ovaj huli na Boga. I videći Isus pomisli njihove, reče, zašto zlo mislite u srcima svojim? Jer što je lakše reći, opraštaju ti se grijesi, ili reći, ustani i hodi? A da znate da vlast ima sin čovječji na zemlji opraštati grijehe, tada reče uzetome, ustani, uzmi svoj odar i idi doma. I ustavši otide doma. A ljudi videći čutiše se i hvališe Boga koji je dao vlast takovu ljudima. I odlazeći Isus odande, vidje čovjeka gdje sjedi na carini po imenu Mateja i reče mu, hajde za mnom. I ustavši otide za njim. I kad jeđaše u kući, gle, mnogi carinici i griješnici dođoše i jeđahu s Isusom i s učenicima njegovim. I vidjevši to, farizeji govorahu učenicima njegovim, zašto s carinicima i griješnicima učitelj vaš jede i pije? A Isus, čuvši to, reče im, ne trebaju zdravi ljekara, nego bolesni, nego idite i naučite se što znači milosti hoću, a ne priloga, jer ja nisam došao da zovem pravednike, no griješnike na pokajanje. Tada pristupiše k njemu učenici Ivanovi govoreći, zašto mi i farizeji postimo mnogo, a učenici tvoji ne poste? A Isus im reče, mogu li svatovi plakati dok je s njima ženik? Nego će doći vrijeme kada će se oteti od njih ženik i onda će postiti. Jer niko ne meće nove zakrpe na staru haljinu, jer će se zakrpa otrgnuti od haljine i gora će rupa biti. Niti se lijeva vino novo u mjehove stare, inače mjehovi prodruse i vino se prolije i mjehovi propadnu, nego se lijeva vino novo u mjehove nove i oboje se sačuva. Dok on tako govoreše njima, gle, knez nekakav dođe i klanjaše mu se govoreći, kći moja sad umrije, nego dođi i metni na nju ruku svoju i oživjeće. I ustavši Isus za njim pođe i učenici njegovi. I gle, žena koja je 12 godina bolovala od tečenja krvi, pristupi straga i dohvati mu se skuta od haljine njegove. Jer govoraše u sebi, samo ako se dotaknem haljine njegove ozdraviću. A Isus obazrevši se i vidjevši reče, ne boj se kćeri, vjera tvoja pomogla ti je. I ozdravi žena od toga časa. I došavši Isus u dom knežev i vidjevši svirače i ljude zabunjene, reče im, odstupite, jer djevojka nije umrla nego spava. I podsmijevahu mu se. A kad istjera ljude, uđe i uhvati je za ruku i usta djevojka. I otide glas ovaj po svoj zemlji onoj. A kad je Isus odlazio odande, za njim iđahu dva slijepca, vičući i govoreći, pomiluj nas, sine Davidov. A kad dođe u kuću, pristupiše k njemu slijepci i reče im Isus, vjerujete li da mogu to učiniti? A oni mu rekoše, da, gospode. Tada dohvati se očiju njihovih govoreći, po vjeri vašoj neka vam bude. I otvoriše im se oči. I zaprijeti im Isus govoreći, gledajte da niko ne dozna. A oni izišavši razglasiše ga po svoj zemlji onoj. Kad oni pak iziđu, gle, dovedoše k njemu čovjeka nijema i bijesna. I pošto izgna đavola, progovori nijemi. I divljaše se narod govoreći, nikada se toga nije vidjelo u Izraelu. A farizeji govorahu, pomoću kneza đavolskoga izgoni đavole. I prohođaše Isus po svim gradovima i selima, učeći po zbornicama njihovim i propovjedajući evanđelje o carstvu i iscijeljujući svaku bolest i svaku nemoć po ljudima. A gledajući ljude, sažali mu se, jer bijahu smeteni i rasijani kao ovce bez pastira. Tada reče učenicima svojim, žetva je mnogo, a poslenika malo. Molite se dakle gospodaru od žetve da izvede poslenike na žetvu svoju.